Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na još jednu redovnu konferenciju za medije gradske uprave koju ovaj puta imamo ispred novog, novootvorenog potičnog objekta dječjeg vrtića Pustošija u Gajnicama i ono bih pozdravio poštovanu ravnateljicu Gregu Šajn, ali isto tako i sve ovdje zaposlenike dječjeg vrtića koji su došli na ovo otvaranje, evo i tu su i neki roditelji sa djecom, pa pozdravljam i njih. I naravno vas medije i sve kolege iz gradske uprave, sve kolege iz mjesne samouprave, predstavnike mjesne samouprave, gradske četvrti i mjesnog odbora i sve vas koji ste došli. Evo, iako smo ispred dječjeg vrtića, ja bih iskoristio priliku još jednom zaželio, pošto je jučer počela školska godina, sa svim školarcima, njih oko 100.000 u Zagrebu, uspješan početak školske godine. Pedagoška godina, kao što ste čuli, nam je počela nešto ranije, tjedan dana ranije, tako da je ovaj vrtić već počeo sa radom prošli tjedan, a evo danas imamo svečano otvorenje. I ono što tu želim reći i istaknuti, i doista sam na to ponosan, da evo od početka mandata našeg prije nešto više od 3 godine do danas, uložili smo čak 250 milijuna eura u investicije u škole i vrtiće. To su znači 3 sljemenske žičare uložene vrijednosti, samo da dam kao nekakav primjer, kao da su 3 sljemenske žičare uložene u izgradnju škola i vrtića. Konkretno 23 odgojno-obrazovnih objekta, od toga 6 dječje vrtića, ovo je 6. novi dječji vrtić koji je otvoren u našem mandatu, i 17 škola, školskih objekata koje smo do sada obnovili. U tijeku su radovi na 12 školskih i odgojno-obrazovnih objekata, znači dječji vrtića i škola. Od toga su u tijeku radovi na 8 dječjih vrtića i 4 škole, vrijednosti 81 milijun eura. Ovo je 6. vrtić u našem mandatu, podsjećam da su sada otvoreni još vrtići u Kašini, Odarskom obrežju, Sesvetama, Sesvetskoj Selnici te Ivanjoj Reci. I imat ćemo isto tako još 3 vrtića u ovom mjesecu otvoreni. Znači, ovo je jedan manji vrtić, ali itekako bitan, jer želimo, kao što znate, da geografski ti vrtići budu dostupni svima u njihovim roditeljima i djeci u njihovim kvartovima. Tako da mi i sada imamo nešto slobodnih mjesta u gradskim vrtićima, ali naravno da nam je bitno da svi imaju svoje mjesta u svojim kvartovima, što bliže svojom mjestu stanovanja. Međutim, evo, ovaj je danas manji objekt, međutim, ovaj mjesec ćemo otvoriti još 3 dodatna vrtića na Žitnjaku, Sestrinskom Kraljevcu i Teslujanskom gradu. Primjerice, ovaj vrtić u Sestrinskom Kraljevcu je čak 10 puta veći po kapacitetima djece u odnosu na ovaj vrtić koji je danas otvaren. Tako da čisto evo, stavimo i to sve u kontekst. Uz ta 3 još dodatna vrtića koje ćemo otvoriti ovaj mjesec, u tijeku su radovi na još 5 vrtića, Novi Retkovec, Trnava, Cerije, Sesvetska Sopnica i Sveta Klara, koje očekujemo da budu završeni do kraja godine. Znači, 3 još vrtića uz ove ćemo otvoriti ovaj mjesec i onda na to još dodati 5 do kraja godine. A to nije onda sve, kako se kaže u onim reklama, jer onda kreće još dodatno novi val investicija, 10 projekata vrtića, primarno su na zapadu grada, ali isto tako i u Novom Zagrebu, o tome će zamjenica detaljno govoriti. I evo, još jednom bi rekao, znači ovaj objekt novi je koštao 800.000 eura, od toga je otprilike 1/4 došla iz EU fondova, iz NPO-a, oko 229.000 eura. I ono što znate da je naš cilj, zbog kojeg nećemo stati dalje sa gradnjom dječjeg vrtića, to je univerzalni pristup, univerzalna dostupnost dječjih vrtića cijeloj djeci u Zagrebu. Što se toga tiče, tu će isto tako zamjenica, gradonačelnica reći nešto više do Lenec o rezultatima upisa ove godine i kakva je trenutna situacija i sa privatnim i sa gradskim vrtićima u odnosu na prošlu godinu.